Helikopter koji je vlada Zeničko-Dobojskog kantona nabavila za potrebe civilne zaštite, policije i zdravstvenog sektora sletio je na heliodromu u sjedištu specijalne policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona u zeničkom naselju Lukovo polje. Ovom nabavkom Zeničko-Dobojski kanton značajno je unaprijedio kapacitete za reagovanje u vanrednim situacijama i pružanje hitne medicinske pomoći. Vrijednost nabavke iznosi oko 8,2 miliona maraka, a helikopter je opremljen savremenom i naprednom opremom koja omogućava gašenje požara, transport osoba te hitne medicinske evakuacije. Helikopter će biti stacioniran u hangaru kantonalne uprave civilne zaštite Zeničko-Dobojskog kantona, a direktor uprave Đavid Aličić najavio je da će u naredna 3 mjeseca biti osigurana i dodatna oprema za koju je već potpisan ugovor kako bi letjelica bila u potpunosti spremna za narednu sezonu požara. Ministar okoliša, prometa i komunikacija Zeničko-Dobojskog kantona Adnan Šabani naglasio je da helikopter neće biti na raspolaganju samo Zeničko-Dobojskom kantonu, već i drugim kantonima u državi. Tom prilikom najavio je i skoro potpisivanje ugovora sa bolnicom Travnik, čime će se dodatno unaprijediti saradnja u oblasti hitnog medicinskog transporta i spašavanja života.